uoči raspada bivše države, dr. Franjo Tuđman kao predsjednik predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske u nekoliko navrata posjećuje Beograd. Za nekadašnju jugoslavensku metropolu vezala su ga brojna sjećanja. Uvijek me je pitao šta se dešava u Beogradu, šta misli Dobrica. I on je mene vjerojatno prihvatio jer je mislio da sam ja neki kurir između Dobrice, Ćosića, srpske opozicije i zagrebačke opozicije. Ja sam mu prepričavao šta se dešava u Beogradu, šta Beograđani hoće. U jednom od zadnjih posjeta Beogradu, Tuđman se sreo i sa Zoranom Miškovićem, generalnim sekretarom vlade premijera Ante Markovića, sinom Tuđmanovog suborca generala Ivana Miškovića. I onda sam ja vodio njega i Mesića u dva Jelena, odatle u tri šešira. U dva Jelena mu je gatala vračara od Burduša sestra. Otprilike je rekla, kaže, vi ćete biti dugo večer. Kaže, hoću. Drugo, vi ste imali problema sa kičmom. On kaže, jeste, ja sam u zatvoru, morao da imam tvrdi onaj to. I treću stvar, vi ste čovjek koji imate uspeh u žena i tako dalje. On se nasmijao i tu smo mi sedeli i on je naručio neko jelo i meni kaže, u slast. A kaže, šta to kod Hrvata znači u slast? Pa kaže, vidi se da ti nisi nikakav Hrvat. Kaže, to znači prijatno. Osnovno u njegovoj politici je bilo uvijek u susretima mnogim koje sam ja imao sa njim, bilo na sjednici predsjedništva, bilo u razgovorima individualnim, on je isticao tri neprijatelja. Prvo je Srbija, Beograd, da se tu sve kuva protiv. Drugo je srpski narod i treće je jugoslovenska armija i da udružena ta tri neprijatelja žele da sruše demokratski izabranu hrvatsku vlast. Poraz Ante Markovića na parlamentarnim izborima 1990. bio je znak da ideju Jugoslavije, kao zajednice šest ravnopravnih republika s pokrajinama, više nema tko zastupati. Osim Vulkana, zvanog Jugoslavenska narodna armija. Stalne prijetnje vojnom intervencijom armijskog vrha konačno su se obistinile. Okidač je bila odluka o državnoj samostalnosti Republike Slovenije. Ta Jugoslavenska republika prva odbacuje monopol komunističke partije i proglašava neovisnost. 1991. godine je došlo do jedne odluke Izvršnog veća Slovenije da neposrednu primjenu na granici će preuzeti Slovenija, a ne Savezna uprava carina, što je faktički bilo suprotno Ustavu Jugoslavije i sad se postavilo pitanje da Savezno izvršno veće mora da reaguje. Dva dana nakon proglašenja slovenske neovisnosti, Savezno izvršno vijeće na čelu s Antom Markovićem naložilo je ograničenu intervenciju policije i vojske radi osiguranja vanjskih granica Jugoslavije. No ona se pretvorila u mali ratni pohod oklopnih snaga Jugoslavenske narodne armije. Ta ograničena akcija zauzimanja graničnih prelaza, ona se pretvorila u rat. Ona nije planirana kao rat, ali praktički ako 15 tenkova gori, ako se zarobljuju i ginu vojnici. Sjedi se tamo, Slovenac je. Što se tiče upotrebe armije i da je htjelo Savezno izvršno veće, to nije moglo ili jer je vrhovna komanda bila u rukama predsjedništva koji jedino mogao donositi odluke u upotrebi armije u miru. To je bio rat posljednje slamke spasa bivše Titove Jugoslavije sa avangardnom ulogom Jugoslavenske narodne armije. Marković je bio protiv da se preduzimaju bilo kakve mere. Vojne mere i da se uopšte ide u sukob. Međutim, svi smo mu rekli, uključujući ja, rekao, pa svi mora reagovati. Jer je Siv odgovoran za integritet cele zemlje. Jugoslavenska narodna armija je napala Sloveniju, ali to ne bi rekao da je bio Miloševićev rat. To je bio rat Ante Markovića i Veljka Kodijevića, odnosno Staneta Broveta. I kad se to desilo, on je rekao, ovo je gotovo, sedeo je, ja nisam tada do kraja razumeo, kaže,
ovo je sada kraj, ja ću izgubiti apsolutnu podršku, upotreba sile je katastrofa za reformu, za opstanak ovog Saveznog izvršnog vijeća. I to je bio objektivno početak kraja. Realno, nema razloga za sukobe između Slovenije i Srbije. Kod Srba svi problemi u bivšoj Jugoslaviji su na prostoru gdje imate Srbe. Znači, u tom projekt Svi Srbi u jednoj državi, šta je Slovenija tu? To je samo kontingent jedna koji je marginalan u cijeloj priči. I to je na neki način nije korektno kazati jer su tamo ginili ljudi na obje strane. To je bila neka vrsta operetnog desetodnevnog rata oko kojeg se može napraviti velika urbana i politička legenda. U suštini se to nije radilo o pravom ratu. Dok se u Sloveniji vodi kratki desetodnevni rat, JNA na tlu Hrvatske organizira daleko ozbiljniju pobunu srpskih secesionista. Napadna operacija generalštaba JNA, isplanirana u travnju 1991. počinje se provoditi na terenu. Cilj tog plana, spajanje svih takozvanih srpskih zemalja, postaje sve očitiji. Jedan novi raspored snaga se stvarao u kome je već sa pojavom Miloševića sa antibirokratskom revolucijom došlo i do te srbizacije vojske. Milošević je u nekoliko navrata rekao da nema ništa protiv toga da Slovenija ode. Njih Slovenija nije zanimala. Njih je zanimala bogata Hrvatska, obala Hrvatska, otoci, hrvatska industrija, hrvatsko gospodarstvo i Srbi u Hrvatskoj. On je imao različite ciljeve. On je svakako želeo tu dominaciju nad Jugoslavijom. Kad se taj pokušaj završio neuspešno, on je onda prešao na tu homogenizaciju Srbije. Al tempo stesso mi disse con molta chiarezza, dice, la Slovenia non ci interessa, non c'è una minoranza serba in Slovenia, quindi tutto sommato se gli sloveni se ne vanno a noi non ce ne importa niente. Altro però il discorso con la Croazia c'è una forte minoranza, una consistente minoranza serba e quindi in quel caso l'autodeterminazione non è possibile. Gianni De Michelis mi ha fatto najgori dojam, a najgore to što mi je jedna kolegica iz protokola rekla, oni misle da ona ne zna talijanski, pa je rekao svome savjetniku, najbolje bi bilo da ih pustimo da se ubijaju dok se ne umore. Sve oči bile su uprte u predsjednika Tuđmana. Hoće li napasti jugoslavensku armiju i kojim snagama? Čekao se njegov odgovor na zbivanja u Sloveniji. I u to doba on je bio svjestan dviju činjenica, da se jugoslavenska narodna armija i režim Slobodana Miloševića pripremali su se za različite rasplete od 1981. a operativno Slobodan Milošević od 1986. i da su oni bili pripremni za rat. Predsjednik Tuđman je rekao da se nećemo miješati, mi nemamo s čime, jer ćemo biti napadnuti sa svih strana. Dakle, mi smo opkoljeni, bez oružja i mi se ne možemo miješati. Predsjednik Tuđman imao još jedan razlog za izbjegavanje rata. Hrvatska bi mogla biti optužena za poticanje unutrašnjih sukoba i put do njenog međunarodnog priznanja u tom bi slučaju bio puno teži. On ima im potpuno pravo. Šta to znači? Srbija je de facto bila Jugoslavija. Jer vidite da je Srbija uzela kasnije sljedstvo Jugoslavije i ona čitavo vrijeme nije bila isključena iz međunarodnih organizacija, niti iz Ujedinjenih naroda. Prema tome, objava rata, on je smatrao da to nije korisno, da je to potpuno nepotrebno. Ja mislim da je bio potpuno u pravu. Bez obzira na tvrde glave. Mi smo imali tvrde glave, mi smo jake, mi to možemo. Rat u Sloveniji... Među onima koji su zagovarali uključivanje u rat na slovenskoj strani, najglasniji je bio ministar obrane general Martin Špegelj.
gdje on prvi put govorio samo o mogućim gubicima u Zagrebu, to je izgledalo dosta zastrašujuće. On spominjao 500 mrtvih. Znate, u to doba kad neko spomene 500 mrtvih, to je izgledalo užasno puno. Kad smo došli na Vrhovno državno vijeće, baš sam sjeo uz generala, tako me je dopalo, uz generala Špegelja, i tada je predsjednik Tuđman pitao generala Špegelja, kad bi mi sad ušli, što bi to bilo? General Špegelj je bio zato da mi uđemo u tom momentu, jer je Slovenija ušla. I u jednom momentu je general Špegelj rekao da bi mi imali teške gubitke. A predsjednik Tuđman je pitao kolike gubitke. Kaže on, od 100 do 130 tisuća. A svi su ostali bez riječi i predsjednik je odlučio, mi se sad nećemo miješati. Alternativni pristup tom njegovom pristupu kojeg je predsjednik Tuđman odbio je bio sam Tuđmanov pristup. Znači da se kombinira, znači, taktika pregovaranja, naoružavanja Hrvatske u okviru legalnih mogućnosti ustavnog poretka. Most Croats at the time, my reading of it is, would have been quite happy to settle for a real confederal Yugoslavia and no war. No war. There was no desire for war at all. There was a desire for victory on behalf of the JNA. Umjesto da uđe u otvoreni rat s Jugoslavenskom narodnom armijom, predsjednik Tuđman donosi odluku da smijeni ministra obrane Martina Špegelja. Predsjednik Tuđman, dakle, nakon što sam 5-6 dana bio ministar, mene zove telefonom i kada sutra smijeni Špegelja. Najveći uspjeh Franje Tuđmana je što nije dozvolio da ga se uvuče u rat, što znači nije dao prednost emocijama. Šta ću ja mogući? Ne samo odstavno i spavati posle toga. Ti ću ja Špegelja generali tu, ti ću ga smijeniti. Međutim, ujutro me nazove da si išao predsjednik. Kasnije će on nešto zauzeti, to riješi. Ne, ima to priča. Imamo zapisnik gdje zapovjedništvo Zbora narodne garde general Špegelj prenosi na mene. I u tom smislu, iz ove perspektive, sa naknadnom pameću, mi možemo kazati da je Tuđmanova strategija bila superiorna, iako nikad nećemo znati kako bi bilo da je primijenjena alternativna strategija. Vrh Jugoslavenske narodne armije vremenom se u potpunosti svrstao u Slobodana Miloševića i velikosrpsku politiku. Prvi scenarij je bio vojni udar, drugi je scenarij bio agresija sa amputacijom u nekom blitzkriegu, i treći scenarij se ostvario, a to je bio, znači, korištenje srpske zajednice u Hrvatskoj kao, ajde da kažemo, pete kolone. Mi imamo pravnu državu koja će uhapsiti i Tuđmana i sve druge. Ipak, do zadnjeg trenutka predsjednik Tuđman pokušavao je utjecati na jugoslavenskog ministra obrane Veljka Kadijevića, s kojim ga veže i osobno poznanstvo. Početkom 90-ih znam da smo i mi novinari znali kritizirati Franju Tuđmana kao predsjednika, što on toliko pregovara s Kadijevićem, recimo. Bili smo, znate, u nedoumicama, je li hoće li armija upotrijebiti silu ili ne, i pitao sam baš, kaže, ja predsjedniku, dobro, jel znate vi šta armija misli? On kaže, večeras idemo na večeru kod generala Kadijevića, a on je bio ministar obrane Savezne vlade, pa ćemo vidjeti šta armija, kako oni gledaju na te stvari. Niko nije ni znao da se znaju Veljko Kadijević, Tuđman. To nije znao ni Milošević. Ljudi su neki pričali da su one njihove čarke iz generalštaba 90-ih se pretvorile u građanski rat. Sad iz toga vidim dvije stvari. Prva je da je on ipak gledao na to da Hrvatska prođe sa što manje žrtava, da nije bio avanturist,
da je uvijek gledao da se ključne stvari postignu politički, dakle dogovorom. Bio sam u timu vladinom, razne teme sam pregovarao. U jednom trenutku kad smo razgovarali, Rašeta bijesno lupi šakom po stolu. Dajte, recite već jedan put tom vašem predsjedniku, hoće li ratovati ili hoće pregovarati? I on je s takvom strategijom zapravo dobio vrijeme za naoružavanje Hrvatske i za ono kasnije što slijedilo, to je vojna pobjeda. Zapovjednik bojne, bojni Filipović, na vašu zapovjed, gospodine predsjedniče. To je bio najmudriji dio njegovih ratnih zapovjedničkih odluka. Raspad posljednje jugoslavenske vlade u tom je razdoblju prošao gotovo neprimjetno. I Marković je to sve shvatio i on je pokušavao nešto da radi do novembra mjeseca, a tada su ga već napuštali svi, pogotovo ministri iz Hrvatske. Zadnji je bio Lončar, svi su ga napustili. I jednom prilikom sam rekao, tebe ću ti ostati sam. I on je na kraju ostao sam. Prvi korak u velikosrpskim osvajanjima započeo je povlačenjem JNA iz Slovenije. Odluku o premještanju jedinica JNA sa teritorija Republike Slovenije u predsjedništvu Jugoslavije donijelo je omjerom glasova 7:1. Jedini glas protiv bio je glas Hrvatske. To je po meni bila protivustavna odluka. Jer niko, nijedan organ u Jugoslaviji nije mogao da donese odluku da se bilo koji deo Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije oslobodi od suvereniteta vlasti Jugoslavije. Povlačenju JNA prethodio je sporazum slovenskog predsjednika Milana Kučana sa Slobodanom Miloševićem i Borislavom Jovićem, potpisan u srpnju 1991. na Brijunima. I da se dogovorili za ključno načelo, da se priznaje pravo Slovencima na samo određenje i za formiranje vlastite države, uz priznavanja od strane Slovenije Srbima prava da svi Srbi žive u istoj državi. Ako želi da izađe iz Jugoslavije mirnim putem, treba da podnese zahtev od Narodne skupštine, da se izvrši razgraničenje, da svakom plati svoje dugove koje ima. Tu su mnoga pitanja, ali smo mi od njih tražili drugo. Ako mi njima to odobrimo, da oni nama daju podršku u rešavanju srpskog pitanja u Hrvatskoj. To je praktički značilo pristajanje Slovenije na ideju stvaranja Velike Srbije. I u tom smislu, kako bi se reklo, mnogi ljudi nisu razumjeli kad je došlo do napada na Sloveniju, zašto je Tuđman izjavljivao da to nije naš rat. Znači, on je aludirao na nešto što je nama bilo potpuno bjelodano. Nažalost, mnogima nije to jasno ni danas. Tuđman je govorio nešto najcrnije što je bilo. Ne prihvata izlazak, samostalni izlazak iz Jugoslavije. Prihvata samo rasturanje cijele Jugoslavije. I to traži pod pojmom razdruživanje. Kaže, mi smo se udružili 1918. Sad ćemo se razdružimo, svi. There was no point in telling Tuđman not to leave Yugoslavia because Yugoslavia was already being turned into another state. I mean, it was a bad enough state to begin with, but it was becoming simply a greater Serbia in which only the Serbs were going to have a good time and be in control. And only the Serbs were going to be running the army, only the Serbs were going to run the security forces. It would be a bit like the first Yugoslavia, but worse. And so there is no way that Tuđman could have agreed to that. I mean, had he agreed to that, the Croats themselves wouldn't have agreed to that. Nakon što su dopustili odlazak jedne od jugoslavenskih republika, predsjedništvo SFRJ i Jugoslavenska narodna armija posvetili su se očuvanju male Jugoslavije, odnosno Velike Srbije. Nažalost, Jugoslavija se raspala i Panditerova komisija rekla svi su nasljednici Jugoslavije, svi še. I oni su sad, te nove države, nasljednici SFRJ pod Panditerovoj komisiji. I svako koristi od Jugoslavije ono što mu treba.
i svi su oni ravnopravno nasljednici Jugoslavije. Ne može biti samo jedna. Kad je počelo komadanje Jugoslavije, ni jedna evropska država, uključujući ni Ameriku, nije bila za to da se priznaje Hrvatska i Slovenija pre nego što se nađe političko rješenje za Jugoslaviju. Ja sam bio prisutan u tom razgovoru, sjedili smo Cimerman i ja ovako u jednoj fotelji, preko puta nas predsjednik Tuđman i ministar Baker. Nećemo podržati vaš separatizam. Mi smo upotrebljavali termin razdruživanje, a oni to smatrali ili separatizmom. Nećemo podržati ni vaš, ni slovenski, vi ćete biti odgovorni za sve što će se dogoditi. Mi podržavamo Jugoslaviju. Reality is that our policy on Yugoslavia was formed by President Bush's policy towards the Soviet Union. He believed that the breakup of Yugoslavia would be a precedent for the breakup of the Soviet Union. And it sounds stupid, but that is the primary cause why we opposed the breakup of Yugoslavia. The main objective of Western policy in 1989-1991 can be summed up in one word, stability, international stability. And this was viewed by, I think, a rather unintelligent and unperceptive group of leading politicians in the West who were then in charge, George Bush above all, and his advisors, but also John Major, and he was not a very intelligent person either. And the reality is that what the mood of the people was, and that this would not work. We were deluding ourselves. This pursuit of stability was thought to mean no change. But actually, in foreign affairs, and indeed in politics, if you have no change, it doesn't actually lead to stability. There was a CIA analysis done. You may have read it because it's now open. That clearly predicted how this was going to go, but we didn't pay attention to it because we didn't want to believe it to be true. Tuđman had to listen to what he was told, but perhaps he, I would say, listened too much. I think it was quite good to appear to listen, but to believe that these people had anything useful to offer by way of advice, or that they would actually do anything to enforce their advice, that was an illusion, and he might have thought that. If you're going to stop the violence in the former Yugoslavia, maybe it was impossible to stop. But if there was any chance at all, it was before it got started. Simply had a phone call, and then, lo and behold, some aircraft would have come over and bombed Milosevic's tanks, and that would have been at the end of it, before Vukovar. U onog momenta kada je Savija povukla Sloveniju, ona nije imala legitimitet. Armija je svoje zadaće odredila mjesecima, pa i godinama unaprijed. Hrvatska suverenost u te sve planove nikako nije uklapala. Tog trenutka gdje se povlači armija? Armija se povlači na granice buduće države. Hrvatska u međuvremenu postaje baza jedne od najvećih armija u Europi. U vojna skladišta seli oružje kojem će uskoro započeti konačni napad JNA. Među najvećima bilo je ono u Varaždinu. Nakon Slovenskog rata, JNA se povukla. Ali gotovo cijelo teško naoružanje je zadržano u Varaždinu. Ja moram reći da jeste tačno da je kod vojske postojalo mišljenje da treba srušiti tu hrvatsku vlast zbog svega toga što radi i protiv vojske i protiv države, protiv ustavnog poretka i tako dalje. Ima jedna zabilješka kod Bore Jovića, tamo negdje 5. srpnja, mislim, 1991. gdje oni razgovaraju da su oni povukli i to je u biti ide prema onoj crti Virovitica, Karlovac, Karlobag. Ima većinsko srpsko stanovništvo, odnosno ima ga u velikom broju. On, kad i već pristaje. Mi smo tražili da vojska ode, to niko nije poslušao od 3. mjeseca 1991. Pozvali smo de facto još tada, za vrijeme još Manolića, da se zabrani njihovo slobodno kretanje bez odobrenja i po cestama i po željeznici i po moru. Tuđmanova odluka da ne srlja u rat sa Jugoslavenskom narodnom armijom pokazala se ispravnom.
Za to vrijeme taktizirao je i u razgovorima sa srbijanskom stranom. Sve do donošenja odluke o raskidu državnopravnih sveza Republike Hrvatske s ostalim republikama i pokrajinama SFRJ. Dragi gledaoci, sada je 19 sati 45 minuta. Javlja vam se sa sjednice Sabora Republike Hrvatske na kojoj je upravo došao na red onaj najvažniji čin koji su stotine generacija Hrvata toliko željele i sanjale, za koji su se borile i umirale, a nikad dočekale. Naime, odlukom Sabora Republike Hrvatske od danas, od 8. listopada 1991. godine, Hrvatska je postala suverena i samostalna država. Znate koja je bila glavna točka o kojoj se raspravljalo? Da li objaviti Srbiji rat? Zamislite vi to, okupirana trećina zemlje, ti razmišljaš. Onda smo izlazili s argumentima, poslije Hitlera je bilo 200 ratova, nikad niko nije objavio rat, jer ko objavi rat, poslije je krivac za sve pravne posljedice. I tada u takvoj raspravi, noćni sati, rasprava, ne možeš vjerovati da se gubi vremena na to, nađemo se, predsjednik Tuđman i ja, i on meni kaže, jel ti vidiš ovo? Ja vodim rat, a tu gubim noć na raspravi da li ga treba objaviti. Tuđman je vrlo dobro znao da mi ne možemo ništa po Ustavu da uradimo, da zakonito da uradimo, jer ne možemo da upotrebimo silu. Jugoslavenska armija i srpske paravojne snage već su koristile silu. I najteži dani u Hrvatskoj, što dio ljudi potpuno ignorira, su prvi 10 dana listopada, kada se osjeća Vukovar. I u to vrijeme imate pritisak u zapadne Slavonije, strahovit na Novsku, na Novu Gradišku, Karlovac, imate dolje Zadar. To su napad na Dubrovnik, sve se to događa u tih par dana. Pritisnut zbivanjima na terenu, predsjednik Tuđman razmatra mogućnost blokade i osvajanja vojarni JNA. Ipak i dalje oprezan, jer u inozemnim krugovima tajno lobira za međunarodno priznanje Hrvatske. Ja sam napisao zapovijed 12.9.1991. godine. Zanimljivo mi je, kad čitate, nigdje nema točke za napast vojarnu. Ali ljudi su krenuli na vojarnu. I onda kad je sutradan predsjednik potpisao tu odluku načelnu, onda je otpremljeno na teren negdje u poslijepodnevnim satima. Mi smo znali što nam je činiti. Bio sam u kontaktu s predsjednikom Tuđmanom. rujna u večernjim satima, točno u 19 sati, predsjednik Republike me nazvao i rekao je doslovno ovo. Adaniću, što se događa to u Varaždinu? Ispričao sam predsjedniku da su počeli sa provociranjem, da su iz vojarne 15. maj sa protuzrakoplovnim topovima gađali po Varaždinu, na što je on rekao, ne dozvolite da vam uništavaju grad, da vam uništavaju Hrvatsko Zagorje i poduzmite sve potrebitne mjere u cilju obrane. To je bio jasan signal da se počne sa borbenim djelovanjem. To je doslovno rat za Hrvatsku. Znači, u trenucima kada stanje sa ratišta otvara, kad više tu jasno da to više nisu ekscesi. To vam je jedino rješenje. Idete blokirati, u većini slučaja su oni blokirani. Bilo je područje gdje se to nije moglo naravno napraviti, gdje bilo je područje na par mjesta gdje lokalna politika se baš i nije usuđivala. Mi smo imali taj bazični nalog, mi, ne samo Varaždin, nego Hrvatska u cjelini, o tom blokiranju vojarni. Okay, ne? Nakon toga, komunikacija prema Zagrebu je bila minimalna moguća. Ne? Najveći plijen je Varaždinski korpus. On je praktično uzet gotovo kompletan. Važno je bilo staviti pod blokadu, dakle ne izazivati s nekakvim oružjem i ne znam, nanijeti nekakve gubitke, jer ako stjeraš nekoga sa se veli u čošak, on se brani. Ne? Operacija osvajanja vojarne i vojnih skladišta morala je proći uz minimalne žrtve.
one su se neprekidno procjenjivale. Tuđman nije ničim htio pokazati da Hrvatska želi rat, ali obraniti se morala. Međunarodno priznanje i dalje je bio njegov prioritetni cilj. Tako da su oni uvijek imali priliku izići i spasiti glave, da tako velim. Gotovo kompletan varaždinski korpus je zarobljen. Zarobljena je u Đakovu i Virovitici su zarobljene dvije protuoklopne brigade. Gospić je vrlo jak plijen, je to bila skladište jedne motorizirane brigade i dijela partizanske divizije, Šibenik i Ploče. U to se vrijeme tajnim kanalima pregovaralo i s brojnim oficirima JNA. Predsjednik Tuđman računao je na profesionalce u budućoj hrvatskoj vojsci. Istovremeno i ljude koji su dobro poznavali strukturu i slabosti Jugoslavenske narodne armije. Bilo je dosta nepovjerenja prema nama koji smo dolazili iz JNA. Ja sam osobno pokušao čak razgovarati sa nekim od naših generala koji su došli do najviših činova, ali se tad nisu htjeli uključiti. Nisu se htjeli uključiti. Tuđman sam poznao na operativnom centru ovoga, gdje smo, kad smo pripremali i u diskusijama, kad smo razgovarali o tome kako bi to Hrvatsko ratno zrakoplovstvo trebalo izgledati. Njegova većina se vidjela u tome što je on bez prigovora prihvaćao generale iz bivše JNA. Vi znate jako dobro da je nama prvi načelnik glavnog stožera Zbora narodne garde bio general Agotić, jel? Znači general bivše vojske. Da nam je došao Špeger, da je prvi načelnik glavnog stožera Hrvatske vojske po zakonu iz 92. bio general Tus. Zašto? Jer su ti ljudi imali podatke i znali su gdje šta stoji u vojsci, gdje su skladišta oružja. Ono što je meni ostalo impresivno je to da je on do detalje gotovo znao ne sad samo ono što bi bila njegova struka, nego i sve drugo. Ja, recimo ono što je moja struka kad je u pitanju zrakoplovstvo. On jest general bivše države. Imao je dakle to iskustvo, prije svega jedno vrlo važno iskustvo je dakle na onoj poziciji na kojoj je bio, to je dakle da je bio personalac. Znači personalac uz to što je važno kako se poznaje taktika, operatika i strategija na terenu, je važno i koje ljude na koju poziciju postavljaš. Tako da on imao taj osjećaj ko što može i kako može. Vrlo je jako dobro razumio što mi možemo, što mi ne možemo i što je realno, što nije realno. I odmah je donosio odluku na licu mjesta, tako da smo mi izgubili iluzije da će nama Zapad pomoći sa svojim avionima, nego smo se oslonili na ono što smo imali, na ono što možemo dobiti. Vijest o osvajanju vojarni predsjednik Tuđman dočekao je na mirovnim pregovorima u Igalu, u društvu međunarodnog pregovarača Lorda Carringtona i Slobodana Miloševića. Reakcija Lorda Carringtona bila je ozbiljna. Optužio je Hrvatsku za poticanje otvorenog rata. Lord Carrington, Vandenbroek i Hans-Dietrich Genscher su zvali predsjednika, upozoravali da će biti dovedeno u pitanje međunarodno priznanje. Predsjednik Tuđman ponovno je taktizirao i kupovao vrijeme. Jer očito je da je bilo dogovoreno da neko mora biti odgovoran za napad na vojarne i skladišta pred Carringtonom i ostalima i međunarodnoj javnosti, a najjeftiniji za odgovarat za to sam ja. Nudim ostavku, kaže Gregorić, vrlo korektno. A kada je Tuđman ne može, jer ako predsjednik vlade po našem ustavu daje ostavku, pada cijela vlada. Onda sam ja vidio da sam taj. I ovako, no, iz lijevog džepa dajem predsjedniku ostavku, koja je bila napisana. Frontovi na kojima je Tuđman ratovao rasli su iz dana u dan. Teške diplomatske bitke za međunarodno priznanje vodile su se u sjeni pravog rata u istočnoj Slavoniji i Dalmaciji, koji je odnosio na stotine života. I ti si taj hrabri momak? Ja. Zašto se boriš? Za Hrvatsku. I za svoj dom, a? Za svoj dom, kojeg više nema, ali ima još koji je sastav. Razrušili ga? Zapali ga. Izgradit ćemo i tvoj dom i Hrvatsku. Hvala ti, često. Ja sam predsjednika Tuđmana uvijek izvještavao u hodu o broju tih žrtava
Na kraju je zbir 7263 ubijena civila i što je još strašnije, 50% od njih su žene i djeca. Točnije, 44% su žene i oko 5% su djeca. Što to dokazuje? Da su cijevi bile uperene u civilne, a ne u vojne cilje. Iza samoproglašene Republike Srpske Krajine, Hrvati su protirani i raseljeni. Mnogi su ubijeni. Prizori masakriranih civila postaju hrvatska svakodnevica. Vukovar je bio prekretnica u tom ratu. Šanse za opstanak Vukovara su bile nikakve, on je bio fenomen. Znači, tu su išla i one profesionalne brigade, dakle gardijske iz Beograda, tu su išlo, ja mislim da su tri i više korpusna topništa tukli. Vukovar, u osnovi vidjelo se nakon toga kad smo ušli unutra, kako je to izgledalo. Jel? Nesrazmjer snaga je bio ogroman. Vukovar je branilo 1800 ljudi najviše, a najmanje 30.000 pripadnika JNA teritorijalne odbrane i raznih paravojnih četničkih formacija je napadalo Vukovar. Uz mogućnost logističkog bombardiranja. Dakle, u jednom danu bi padalo 6.000-7.000 granata. Zbog okruženja u kojem se našao, Vukovar je bio grad osuđen na umiranje. Je li predsjednik Tuđman mogao učiniti dovoljno za Vukovar? Je li mogao više? Za Vukovar je slana najveća koncentracija streljiva koje je Hrvatska mogla. Tuđman je činio sve da spasi Vukovar. Početkom listopada, trenucima kad vam visi zapadna Slavonija, tamo koncentrirate pojačanu satniju tenkova i divizijun haubica, divizijun topništva raznih kalibara. To samo pokazuje da je i politika tolerirala i vojska da je nastojala pomoći Vukovaru svim što je moglo. U vrijeme dok se Vukovar nalazio pred padom, jugoslavenska avijacija odlučila je napasti i ubiti i samog predsjednika Franju Tuđmana. Reklo bi se iz vedra neba. Bio je veliki stol u ovoj velikoj dvorani u kojoj se ručalo u Banskim dvorima. Gost je bio Ante Marković. Moj ured je bio odmah prvi do ureda predsjednika Tuđmana. U uredu predsjednika su bili znači predsjednik, Mesić i Marković. Uzbuna je bila. Taman kad je došla predame crna kava, Tuđman se ustao i rekao: Ante, idemo u moj ured. Međutim, uistinu su dvori pogođeni jednom raketom i to točno ono krilo u kojoj smo ručavali, tako da recimo da je Tuđman bio manje nestrpljiv, da smo mi ostali još 5 ili 10 minuta na tom ručku, bili bi svi izgubili glavu. Bio je to očiti politički atentat. Pa čekajte, imali smo neki stručnjak, ipak veći vojni stručnjak, nego li što ste vi? Smo našli, samo smo našli tu rupu. U tom trenutku s Tuđmanom su u Banskim dvorima bili Stipe Mesić, predsjednik predsjedništva SFRJ, i Ante Marković, posljednji predsjednik jugoslavenske vlade. On je to teško doživio. Nije mogao da veruje. Ili on bio tamo kao predsjednik SIVA. To je vrlo teško doživio. Nije teo ništa da komentariše. Samo mi je rekao da je bio tamo, da je ostao živ. Otišao sam onda dole u podrum, pa u sklonište i Tuđman je bio tamo, ali Tuđman je prilično brzo iz toga skloništa otišao vani. Ja sam ga poslije toga sreo kad smo razgledavali učinak tog raketiranja. Je bio jako uzrujan, ali je onda onako stisnute šake rekao: ovo će nas samo još ojačati. Tuđmanovi suradnici taj dan pamte po strahovitom prasku koji je potresao zgradu na Markovom trgu i Tuđmanovoj smirenosti u trenucima opće panike. Iskreno govoreći, Tuđman se nije bojao ničega, ja mislim.
on nije to bio hazarderski neki životni pristup, nego on jednostavno je, on je toliko bio zaokupljen time što je on radio, da jednostavno u tome nije bilo straha, jer nije bilo niti vremena o promišljanju. To nije bio samo napad na Banske dvore, nego i pokušaj vaše fizičke likvidacije. Da, očito. Vjerojatno su imali za to razloga, no, kao što vidite, nisu uspjeli. Pa sve da su i uspjeli, Hrvatska bi živjela i bez mene. Ali živjet će i sa mnom u oslobađanju od okupatora i u izgradnji. Uskrisit ćemo i obnovit ćemo Hrvatsku. Prizori raketiranja Banskih dvora i stravične slike razaranja Vukovara uskoro su obišli cijeli svijet. And I was really totally shocked, and I was informed by people whom I trust. And this Vukovar made a change in the German thinking. Do tada je Njemačka bila najjača gospodarska sila Europe, ali politički je daleko bila po utjecaju iza Velike Britanije i Francuske. I Njemačka je željela igrati važnu političku ulogu. I was very often speaking with Helmut Kohl. From the early beginning, Helmut Kohl was interested to being helpful, but the problem was in this time that the British and the French looked on this region like the Allies looked to the Allies, and they said to Croatia, oh, it's German. Seeing the shelling of Dubrovnik, a city that some Americans might not even know which country it was in, but they knew Dubrovnik, and seeing it being shelled the way it was shelled, things like that, their pressure just grew and grew. Odnos Njemačke prema Jugoslaviji i Hrvatskoj promatrao se s posebnim interesom, a ponekad i s predrasudama. So I think this was a very difficult situation because for the winner of the Second World War, so to say, the Allies, it was something which was impossible to accept, because the result of the Second World War now changed. Unification of Germany, and they didn't believe really that it will be a good thing. Za hrvatsko priznanje ključan je odnos dvoje najutjecajnijih ljudi svog vremena. Pape Ivana Pavla II. I njemačkog kancelara Helmuta Kohla. Sveta stolica je imala dosta, možemo reći, svojstveno stajalište prema krizi u bivšoj Jugoslaviji. Na početku Sveta stolica je bila suzdržana u svezi osamostaljenja pojedinih republika. Ona je mislila da će možda unutarnje reforme između odnosa raznih republika donijeti neko rješenje, jer je izbio rat, Hrvatskoj je nametnut rat sa strašnim posljedicama, toliko mrtvih, toliko ruševina, toliko izbjeglica. I onda se Sveta stolica, jasno pod smjernicama Ivana Pavla II. Pitala što se može napraviti konkretno u tome. Papa Ivan Pavao II. Nastojao je uvjeriti i druge države da prihvate hrvatsku samostalnost. To nije bilo lako. The problem with the European Union then is the same as now, which is they are very good at the use of soft power. They are lousy if they ever have to use real power. Then they fall apart. Prvi put nakon Drugog svjetskog rata, Europa je bila svjedok razaranja gradova i masovnih zločina na civilima. Raketirane su bolnice, škole, crkve. Hrvatska je ukupno imala oko 700.000 prognanika. Najveći broj je bio u 12. mjesecu 1991. godine 485.000 u Hrvatskoj, a veliki je broj išao u Njemačku. Kad smo mi došli u Oluju, te krajeve oslobodivši, nikoga nije bilo osim srpskog stanovništva. Pa to je bilo strašno. Ono, baš sjeća se, dakle, predsjednik Tuđman je došao u Vatikan dva puta 1991. Prvi u svibnju, onda još situacija nije bila tako tragična, ali kad je došao u listopadu, onda je stvarno cijela Hrvatska bila u plamenu.
Više nema dvojbi oko toga tko je u takozvanom jugoslavenskom konfliktu agresor, a tko žrtva. Trenutak međunarodnog priznanja Hrvatske nikad nije bio bliži. Cijena za to bila je krvava. Sve to skupa se je, dakle, utjecalo da Njemačka u drugoj polovici kolovoza 1991. godine promijeni mišljenje. I od tada se Njemačka počela zalagati za priznanje Hrvatske i Slovenije i predvoditi bez Njemačke u snažnu podršku Svete Stolice međunarodnog priznanja ne bi bilo. Mr. Genscher got the honor later on, but he was not the one who pushed it. From the early beginning, that I know, he personally said to me, Mrs. Pak, Slovenia and Croatia should become together member of the European Union. I Sveta Stolica zastupa mišljenje, stav, da treba pristupiti zajedničkom priznavanju pojedine republike koja to zatraži, koja ostvaruje uvjete koji su predviđeni međunarodnim pravom, uključujući i prava manjina. I taj dokument je imao veliki utjecaj na sve te zemlje. Diplomatska akcija za međunarodno priznanje Republike Hrvatske sad je mogla uroditi plodom. Predsjednik Tuđman i sam je sudjelovao u njoj. Prvo je obišao utjecene susjede. Nije svugdje bio dobro dočekan. Prije, dakle, tih priznanja Hrvatske i tako, Tuđman je u više navrata bio u Rimu kod talijanskih vlasti, kod predstavnika talijanskih vlasti. Meni je dao dojam državnika koji zna jasno ono što hoće, koji je svjestan i skladnosti međunarodnog okvira kojima se Hrvatska nalazila i koji u tim skladnim okolnostima nastoje pronaći najbolji put za Hrvatsku. Bili smo najprije kod Andreotija, koji je bio predsjednik vlade. On je rekao, ja ne mogu tu ništa, to je sve odlučio De Michelis, razgovarajte s njime. Išli smo De Michelisu i De Michelis više manje je isto trčao svimo tamo. To su bili socijalisti, De Michelis i liberali. I njihove internacionale su bile protiv priznavanja Republike Hrvatske i Republike Slovenije za očuvanje Jugoslavije. Dakle, oni su zastupali tu politiku prema tome. I vjerojatno se to odrazilo u njihovim odnosima i prema predsjedniku Tuđmanu. Onda smo išli predsjedniku Senata, koji je drugi po važnosti u talijanskoj hijerarhiji. Dakle, nakon predsjednika države dolazi predsjednik Senata. I on je bio dosta, recimo, bezobrazan. Pitao je, ispitivao je Tuđmana o broju stanovništva, nakon čega se je Tuđman dosta uzrujio i rekao, gospodine predsjedniče, to bilo koji priručnik, ti imate tu podatku, bilo kojem priručniku. Ja sam bio službeni tumač kad sam sastao sa Ivanom Pavlom II. U Rimu dva puta i za vrijeme dvoju posjeta u Zagrebu. Ali on je htio malo sresti par nas Hrvata u Rimu, tako da smo bili na večer i onda smo slobodno pričali. Sveta Stolica je bila kritizirana sa strane od tih političara. Naprijed nadbiskup Monsignor Jean-Louis Francus, on mi je rekao da ga je predsjednik Mitterrand javno kritizirao zbog podrške Hrvatskoj i Sloveniji u tom procesu. Sve je to nekako izgledalo dosta primitivno i, kako bih rekao, nedostojno za primanje jednog predsjednika. Važnu ulogu je odigrala Sveta Stolica i papinski nunci Uhač, koji je imao direktni, odličan kontakt sa kancelarom Kolom, koji je bio Hrvat. Vatikan radi na tome da bi priznao Hrvatsku. Trebalo je samo pronaći pravi moment i osigurati da će i druge zemlje to napraviti. Pogotovo one najvažnije, kao što je Njemačka u ono vrijeme bila i koji će i drugi slijediti. Onda je nastalo priznavanje Sveta Stolica 13. siječnja, a ove druge zemlje Europske unije 15. siječnja. Thank you.
za koji smo živjeli svi mi i naši preci. Evo ga, stvorili smo Hrvatsko, međunarodno priznato. Pa htio sam biti ovog povijesnog dana među ljudima na glavnom zagrebačkom trgu Bana Jelačića. Kako bi mogao izdržati u svom uredu da nisam sa svojim narodom.